Prošli put ste rekli tamo u dvoru, spominjući način vladanja i komentirajući mjesto na kojem se nalazimo, predstavili ste taj senat kao ne samo koncentraciju političke moći, nego kao koncentraciju mozgova najvećih grada onog vremena. E sad, čuje li se ta, gdje je ta dubrovačka intelektualna elita? Postoji li uopće? Grad je bremenit problemima, ali mi ne čujemo neka rješenja koja dolaze iz tih sveučilišnih krugova. Pošto sam ja već ovako malo van svega toga, izuzem onoga što pročitam u novinama. Prvo, to je nemoguće uspoređivati Dubrovačku republiku kao državu koja je bila samostana i koja je imala masu stvari koje čine i njen intelektualni profil. Jer naš najbogatiji dio arhiva Dubrovačke su gospodarska povijest, financije, novci, tvornica, sponza i tako dalje. Ali mi imamo i kulturni, i literatura, i poezija, i muzika, i sve te moguće stvari. Ja se sjećam, kad sam studirao već kao student, profesor koji je predavao srednji vijek, profesor Anto Babić, koji je bio tamo iz kraja, dakle, Ivo Andrić iz Travnika, on je bio napisao jednu knjigu o kulturnom životu u srednjovjekovnoj Bosni. Pa je unutra naveo jako puno primjera gdje Dubrovačka republika šalje sva svoje zabavljače na pojedine plemičke dvorove. Dakle, ta zabava, taj mali raspjevani Dubrovnik, taj trubaduri, ima to neke korijene već, znate, iz srednjega vijeka, što se toga tiče. Imamo mlado sveučilište ovdje koje se tek komplektira što i kako, koliko se može uticati na javni život. Istina, pomanjkanje, čovjek bi nekad i poželio ljude, istaknute stručnjake tu, da se oglase i u javnosti, da nešto kažu na društvena pitanja, jer ne može jedan moderan intelektualac se samo kabinetski zatvoriti, a da ne učestvuje u rješavanje složenih i društvenih pitanja. To je jako potrebno. Kako te stvari idu, to ja znam da sam išao u kategoriju takozvanih angažiranih intelektualaca. To je jedan pojam francuski koji su djelovali uvijek i u javnom životu. Ima toga i drugo. Međutim, mi imamo puno jače sveučilišne centre kao što su Zagreb, je li posebno Zagreb kao najjači centar koji ima intelektualnu elitu, ali ima odraza i u Dubrovniku, u dubrovačkom životu. Ima odraga, ja bih poželio, na primjer, da na našem sveučilištu na divne prostorije češće mogu da budu dvije sale za javna predavanja. Oni su imali nekoliko takvih predavanja. Ja sam sa zadovoljstvom to slušao. Na primjer, gospođa Krizmanić, poznata psihologinja. Pa to je zadovoljstvo slušati u tim prostorijama i tako. Tu ima dosta još da se radi. To je ono što se zove otvorenost sveučilišta, otvorenost prema društvu, prema životu. E to je, znate, mnoga sveučilišta su dosta zatvorena, to je ovako, najveći radovi se postižu u tišini i u zatvorenosti. Međutim, ima i tu nagovještaja, nadamo se da će još bolje vrijeme biti, pa da se riješi i pitanje jedne lijepe, centralne, ovako, naučne biblioteke i čitavo niza drugih institucija, ali opet da ponavljam, jedne univerzalne dvorane gdje vi možete slušati divna predavanja. U nas su sve prostorije 150 mjesta.
Nemaš gdje parkira, doš, pada kiša, to je sve. Ilirija tog vremena, slavenske zemlje na Balkanu, nije sigurno nalikovala na neku arkadijsku idilu, ali na teritoriju Republike, u zanosnoj ljepoti tihih Dubrava, u miru i u slobodi, ipak su mogli nastati stihovi pjesnika. Objavi, Danice, jasni zrak objavi, čuj tihe vjetrice u ovoj Dubravi. Pršat su počeli polistju zelenu, zovući dan bijeli i zoru rumenu. Niste bili kritični, kao što ste inače kad kamere ne rade, ali nema veze, Bogu hvala. Moje godine nalažu da ne budem hiperkritičan, jer ima ovih koji su hiperkritični, pa odmah kažu treba odmah zatvori Dubrovačke ljetne igre. Ima drugi koji kažu treba ljetne igre da se svedu na svečano otvaranje, da bi se vidjeli neki ljudi i ništa drugo. Ja ne mogu biti kritičar toga, jer iza mene postoji jedno dosta veliko životno iskustvo, a i neki kontakt sa brojnim kulturnim i naučnim institucijama u svijetu, što drugi nemaju. Da, nekoliko puta smo spominjali Pile i njihov značaj u onome, u mojim sjećanjima i generacijama, sa one tri, sa ovom kafanom Dubravkom ili nekadašnjom historijskom Birimišom, koja je ranije drugačiju funkciju imala i drugačije, to je bilo jedno neobično važno mjesto društvenog okupljanja, pa taj divan pogled sa Brsalja, će prvi put možda čak i mladi ljubavnici prvi kontakt održe gledajući u more i u dalinu, možda u svjetliju budućnost i tako dalje. Zatim ova velika vrtna restauracija kod Šunje, koja se kasnije zvala Ocean, a Ocean je kafana bila i restauracija, gdje je danas turistička zajednica. Za mlade ljudi je neobično važna ona javna fontana na Pilama. Ne ona velika do Dubravke, negdje ima uvijek svježe vode. Nije se tad mutila voda kao danas. Ja ne znam kao danas se svaki čas čim padne malo kiše zamuti i voda u Dubrovniku. Mi smo tu vrlo rado pili uvijek frešku vodu. I tu taj ulazak u Pile i uopće taj čitav kompleks Pila sa bivšim hotelom, poštom pa kasnije Atlasom. Kad se krene s Pila lijevo, ovamo prema Posatu, tu je na onom dijelu parkilašta bila jedna mala oktagonsko izgrađena kućica u kojoj su bili svi meteorološki instrumenti, pa se moglo vidjeti uvijek kolika je temperatura, koji će vjetrovi, kako će vrijeme, koliko je vlage. To je kasnije uništeno na lijevoj strani i za nje u produžetku. Ne znam kako to danas funkcionira, bili su kasnije napravljeni vrlo lijepi kulturni javni klozeti. Vrlo lijep i to je izraz civilizacije i kulture. Ja se sjećam sjećanja jednog profesora, dekana Filozofskog fakulteta u Beogradu, koga sam dobro znao, velika. On je na jednoj godišnjoj skupštini Filozofskog fakulteta rekao, kaže moj, najveći uspjeh u rukovođenju ovih fakulteta nisu radovi koje sam napisao, niti nešto, nego što sam sredio klozete na Filozofskom fakultetu i naredio da se zatvore. Sjećam se, te izjave bila je vrlo masno data. To je jedan element u Dubrovniku koji se jako podcjenjuje. Dubrovnik je jako veliko turističko mjesto. Takvih institucija ima li jedan čestit klozet u Lapadu? Da se ne igramo nekih velikih stvari. Ima sad ovo moderno, pa ne že neko uži, ne zna ni za izađe neka od velike tehnike i tako dalje. A bilo je u gradu i na pristaništu, kad je Sokolana bila glavna, tu je bio dole preko puta ovog poklisara, veliki javni klozet, i tu se skalama išlo gore u Sokolanu, koja je bila centar društvenog života. Rekao sam zadnji put da sam tu pristovao i suđenju dubrovačkim ovih homoseksualcima. Kad se ide iza grada,
To je vrlo interesantno suđenje, sa jedva ušao, ali sam ušao zahvaljujući što sam bio štrklast i visok, pa su mislili da imam godina. Koje godine, u kojoj državi? Pa to je moglo biti neđe u 46, 47, 48, 49. Čak te sve ljude, ja sam i znao u javnom životu, neki su bili bokseri, zubari, ovi ono. Zanimljivo je to, kako se to sastalo. Moram da kažem, ja nisam u to vrijeme ni znao šta je to. To je jedno sticanje znanja, upoznavanja. Danas o tome postoje čitave, tu se i papa mora izjašnjavati o tome. Ali ja sam sjećao, jer je sloga ta u sponzi, takozvana Sokolana, gore se ulazilo, to je bila centar cjelokupnog društvenog života u Dubrovniku, naročito ples, igra, predstave i tako dalje. Kad se dođe ispod onoga mosta, dođe se do gdje su vrata od buže, gdje je sad perkolište, to je gradski tenis. Tu se igrao nogomet dan i noć. Sjećam se, protagonista je bio neki Cetinić Gongo, neko vrlo drag čovjek. Zatim Ivo Žuvela, zvani Totoš. Pa Drago Weinberger, Drages i ostali, tu se uvijek igralo i tako, uvijek je bilo vrlo živo, jer tu je ispod toga, danas je produženo to parkiralište, je neobično važan dio koji se zove tabor. Tabor. Župke, Konavoke i drugi svijet, Brgačani, kad donose svoju robu na zelenu placu u gradu, donose često puta na tovarima, magarcima, ili konjima, ili manje konjima. U konja je bila privilegija imati kod danas bolji auto. Više je mazga. Mazga je onako teretnija. I onda to izlaze tamo od Ploča, pošto je cesta koja dovodi u Dubrovnik, ide preko Dubca, ulazi se u grad i onda se tu stave, da kažemo, da uzmemo modern reč, parkiraju. Svežu te čuše, konje, kona i onda svoje proizvode nose u grad, na placu. Tako da je to u životu grada bilo jedno vrijeme i nama je bilo vrlo interesantno vidjeti uživo kako izgleda čuša, kako izgleda konj, kako izgleda mazga i tako. I onda te sve seljanke koje bi donosili, ili seljaci, jer inače jedan dio prometa se odvijao gdje seljanka, uzmimo iz Gornje Župe ili iz Brgata, ima košić na glavi, ogroman košić na glavi, sa povrćem, voćem, zeljem što treba, i ima dole neku savije, neku krpu ispred toj dene i na samoj glavi donosi to u grad. Nekad donosi jednu ili dvije čak kantice mlijeka na placu ili se po gradovima. E sad vi zamislite kad zapuše bura ili šilog sa onim košicama na glavi, kako to izgleda preko Ploča gore doći. Ali to je bilo dosta važno mjesto, taj tabor koji je sad parkiralište. Ograde vječne mladosti i morske pjene radosti, sad pjevajmo tebi mi, daj pjevaj s nama ti. Pjesmu čuje morski val, daljina plava bijeli žal, i okrun divan kraj, o mili grade naj. Na Pločama smo govorili i zadnji put, že i gimnazija, to je još iz vremena ranije bilo glavna veza sa istokom. Da kažemo, Ploče, Carigrad. Tuda je išla ta Via Raguzina i onda je taj predio ovdje što je bio,
Mi smo tu imali jednu vrlo važnu ustanovu kad smo bili u gradu, Dogovi Lazareta. Pa se sad vode polemika Lazaret i počemo li staviti ljetne igre u Lazarete, pa nije niko lud da će staviti ljetne igre u Lazarete. Ali za vrijeme i ranije određene predstave kamernog tipa mogu se igrati u Lazaretima. Tamo ima divni prostor, ja sam tamo gledao predstave ljetnih igara, ali u nas od svega se boli da napravi. Tu je bila jedna neobično važna ustanova za Dubrovnik, klaonica ili komarda, upravo ispod gimnazije prema moru. I tu je bilo uvijek krvavo. I dole u moru, taj krvi i drugo, i tu je bilo dosta ribe. Sjećam se da je to bilo, mi smo bi čak nekad na satu mogli da čujemo kad kolju vola ili nešto drugo, pa kad skviči. To je bilo dugo, dugo, dugo vremena. Tamo danas ima neki restoran, dosta lijep, to je jedno jako lijepo mjesto, a vidim da je ideja da sad poprave one kaše pa da tuda svijet sa kruzera se iskrcava. To je tu na Pločama. I sad ako se vratimo sa te vrata od Ploča u Graca, ovdje to je su, ovdje je bio ovaj, kako zovu, trg oružja, gdje je bio spomenik partizanu ili ne znam kome borcu, koji nije važan po tome kome je namijenjen taj spomenik. Taj je spomenik važan po tome što je to jedan od među najvećim hrvatskim kiparima, Kršinić, Korčulanin, iz naše županije. Čovjek napravio taj spomenik, to je jedno veliko ime hrvatske skulpture. Tu nije bilo toga, to nije bilo trga, to su bile nekakve zgrade u kojima se, ja se sjećam toga vremena kad smo išli, dosta su bili smješteni ruski emigranti. Emigranti, oni koji su pobjegli pred oktobarskom revolucijom, Jugoslavija je bila jako otvorena za te ljude, jer Kraljevska Jugoslavija je bila veliki neprijatelj komunizma, veliki neprijatelj Sovjetskog saveza, i tu su bili ti izbjeglice, Rusi, mi smo ih zvali Ruski. Tu je bilo i nekakve zdravstvene ustanove. Ja mislim da je tu jedno vrijeme bio smješten antituberkulozni dispanzer u Dubrovniku. Za to vrijeme ustanova neobično značajna, jer tuberkuloza je bila užasno opasna bolest. Užasno opasna bolest i borba protiv tuberkuloze. I tu da se dole ide, tamo gdje se ulazi danas orkestar, tu je bila jedna mala prodavonica. Jedna mala prodavonica je bila ovako voća suhog, povrća, lizalica. To je prodavala jedna starija žena u narodnoj nošnji, imala je gušu. Nisam ni znao šta je guša. Pa imala je jedan faculet ovdje i onda bi to prekrila, ali tu je uvijek živilo đaka. I onda se išlo dole niže, u onom kantunu je bila jedna lijepa slastičarnica desno, a lijevo je bila ta crkvica aktivna, pa su često đaci kad ide na sat, kad ide u školu, moli Boga da ne dobije lošu ocjenu. Ne znam da li ta crkva sad radi, ali je znala, uvijek bila ovako otvorena. Onda dole se išlo u grad. Dije labirint, tu je bila jedna poznata stolarska radnja. Križ, to su Česi. Bilo je dva, tri brata križa u Dubrovniku. Jedan je bio u Gružu, imao je frizeraj. I ovaj je bio, to je jedan od najmodernijih stolarija. Tu su bili zatim zatvori. Policijski zatvor koji je radio dugo, dugo, dugo vremena, odmah preko puta, ja mislim da je to baš ulaz gdje je sad ova jedna prodavnica ovih dubrovačkih proizvoda. Tamo se dole išlo u grad i ovamo na Porpore, kasnije ovamo u Luku i to. Svaka ruža za prvu ljubav.
zna ograde vječne mladosti i morske pjene radosti. Sad pjevajmo tebi mi, daj pjevaj s nama ti.